to što moram napisati ime osobe koje ne bi napisala sigurno nikada. I to što se osjećam bespomoćno, a to najviše mrzim u životu, osjećati se bespomoćno, da ne mogu ništa uraditi i da sam upravo taj mali mrav koji se bori sa svima. Pa ja nemam veliki izbor na plemenskom, ja imam izbor između Tene i Nevene. Između Tene koja je, ne znam, neopisiva riječima više i Nevene koja je jako jaka žena, djevojka, sutra će biti možda najbolja majka, nekoga ko je pokazao šta je u stvari pravi borac i šta to znači biti borac. Neko ko je dokazao i pokazao da je najbolja od svih, čak i od muškaraca. Još ne znam što ću napraviti na duelu, samo se nadam da će, ako to bude Nevena, promijeniti svoje mišljenje i da će ući u taj duel s puno snage i da će se boriti skupa sa mnom, jer tako bi i meni bilo lakše, a i ona je taj sportski duh i mislim da će na kraju tako i biti. Pa osjećam se dosta umorno, dosta sam se iscrpila na posljednjoj igri, tako da snage mogu reći da nemam. Na plemenskom ne znam što će biti, vrlo vjerojatno ću biti ja izglasana, to je tako i u principu i rečeno, kao idemo po tome ko je posljednji došao. Imam jakog protivnika, tako da se svašta može očekivati.